pa tri mjeseca nakon jesmo ovoga. dojmovi su se slegli osjećaj je odličan naravno i sada krećemo dalje u nove pobjede to jest sa novim pripremama za novo prvenstvo koje nas očekuje ove godine i ništa krenut ćemo ovoga, se pripremat ponovo i dati sve od sebe naravno pa mi ćemo se nastaviti pripremat kako i smo i planirali u prvom sastavu naravno odradit ćemo ove pripreme sada bez igračica lokomotive koje nisu mogle nam se pridružiti zbog korone ali ovoga, to neće imati nikakvog utjecaja na nas i na naše pripreme pa da, to bi bilo i nekakvo kontrolno okupljanje na kojem ćemo malo opet raditi na našoj obrani, na našem napadu i na našoj kolektivnoj atmosferi i dobrom duhu.